Izborna utrka u Splitu je među najzanimljivijima u državi, a u gradu pod Marjanom Hajduk je važan dio i političkog života. Udruga Naš Hajduk pripremila je sučeljavanje najizglednijih kandidata za gradonačelnika Splita, koje će biti održano u amfiteatru Kluba mladih ovog četvrtka. Potencijalni poteštati govorit će o odnosu grada Splita i Hajduka, o svojim stavovima prema udruzi Naš Hajduk, ali i o generalnom stavu prema domaćem nogometu. Četvrtak, 11. svibnja od 19 do 21 sat. Uživo na N1.